proljetne radionice Centra za mladež Zaprešić. Započelo pripremanje Majuša. Centar za mladež Zaprešić ponovo je organizirao proljetne radionice za zaprešićke osnovnoškolce kako bi na kreativan način iskoristili slobodno vrijeme školskih praznika. Ovaj put organizirana je kreativna radionica, no broj prijavljene djece nešto je manji nego na prijašnjima. Tete koje vode taj kreativnu radionicu uvijek osmisle neke zanimljive sadržaje, teme, kreativni uradci su fantastični, eto samo velim, ove godine je malo odaziv lošiji. Oni koji su se odazvali radionicama, uz druženje s vršnjacima, svoju kreativnost imaju prilike pokazati u izradi raznih ukrasa. Izrađujem leptira koji može visjeti sa stropa i može biti zalijepljen na prozorskom staklu. Na radionicama mi je jako super, zato što imam što raditi, doma mi je jako dosadno jer sam u zgradi, pogotovo kad su kišni dani. I viđam se s prijateljima na radionicama, naučim nešto novo i upoznam nove ljude, druge ljude. A da li si prvi puta na radionicama? Jesam, prvi put sam na radionicama i... I sviđa ti se? Da. Radionice traju do kraja tjedna. Tradicionalno uoči međunarodnog praznika rada 1. svibnja, mjesni odbor Stari centar organizira kićenje majuša, mladog borovog drveta. Danas je započela priprema za kićenje, za što je potrebno nekoliko sati rada, a postavljen će biti sutra. Majuš je poklon Hrvatskih šuma i doprema se tu duljine od cirka 20 metara. I još se nadograđuje sa granom zelenom na vrhu i sa zastavom našom i moramo ga još nalijepiti s trakama i to već kak ide. Pa dižemo ga sutra u 1 sat. 29. travnja obilježit će se dan mjesnog odbora Kupljenovo. U 20 sati u društvenom domu Kupljenovo koncert će održati kulturno-umjetničko društvo i udruga umirovljenika Kupljenovo. 29. travnja u prostoru udruge Sretna misao. Udruga ZOV organizira predavanje pod nazivom Vrtne slagalice. Obiteljski ekološki uzgoj hrane od dječje do staračke dobi. U povodu obilježavanja dana međugeneracijske solidarnosti. 29. travnja u Velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić održat će se travanjski happening na kojem nastupaju Doris Teur, Zaprešić Project, Lost Oscars, Organizirani kaos i drugi. Početak je u 20 sati. U subotu 30. travnja na stadionu Športsko-rekreacijskog centra Zaprešić odigrat će se utakmica 27. kola HNL-a. U 20 sati sastaju se NK Inter Zaprešić i NK Split. Utakmica je humanitarnog karaktera s ciljem prikupljanja novčanih sredstava za dovršetak izgradnje crkve Svetog Ivana Krstitelja. Cijena ulaznice iznosi 10 kuna. 30. travnja u 14 sati u Kupljenovom će se održati treći susret motorista i zaljubljenika u dva kotača u organizaciji udruge Free Bikers. 30. travnja u klubu Totem održat će se finale 4. međunarodnog demo festivala Zaprešić 2011. na kojem će nastupiti 10 najboljih bendova po izboru žirija i publike koji su nastupili tijekom 4 večeri festivala. Početak je u 20 sati.